ukoliko se nastavi ono što slušamo, neće biti druge nego da se ponašamo jednako plesavo kao, blend, kao ljudi koji to govore. Što je prosto? Dakle, neozbiljno je tvrditi da, ne znam, Dalmacija talijanska baš nije. Evo, bit će široke duše, slavenska je hrvatska. Slavenska. Dakle, uopće nije bilo Talijana tamo. Nula bodova. Dakle, takve neodgovorne budalaštine možemo okrenuti na humor kojeg nikad osta. Ili možemo biti smrtno ozbiljni. Prema tome, Trst je najviše isto glupost, ne? To je bedastoće. Kad već kod toga, on je povijesno više slovenska nego talijanska. Olosta je Talijana. Inače, da bi došli na Hrvatske, moraju preći preko Slovenije. Dakle, imamo jednog saveznika. Okay, Trst je slovenski. Trst je talijanski. Ali ako nas budu i dalje maltretirali, Trst je naš.